Bok, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas nastavljamo sa knjigom Moć svjesnosti od Nevola Goddarda i to sa 6. poglavljem pod nazivom Pozornost. Pozornost je poglavlje koje je dosta kompleksno, tako da će vjerojatno ovaj video biti nešto duži, pa si uzmite vremena da ga pogledate u komadu, a prije nego nastavim samo vas podsjećam. Držim treninge 1:1, link je u opisu videa, idite, istražite i prijavite se i vidimo se na treningu. Ok. Ajmo dalje. Kaže Nevol ovako. Pozornost je silovita, proporcionalno suženosti svog fokusa. To jest, kad je opsjednuta jednom idejom ili osjećajem. Što znači da je pozornost silovita, proporcionalno suženosti svog fokusa? To ćete najlakše si zamisliti na primjeru obične žarulje u sobi. Kada mi upalimo svjetlo, obična žarulja se upali i obasja površinu ispod sebe. 360 stupnjeva. I ta svjetlost je, znači, razbacana u svim smjerovima. Ta svjetlost ima svoju funkciju. Znači, osvjetlat prostoriju i eventualno, znači, ako su one stare žarulje sa žarnom niti u pitanju, zagrije se žarulja i decid. Ali, ako uzmete tu istu svjetlost i usmjerite ju, znači sve zrake svjetlosti paralelno usmjerite u jednom smjeru, dobit ćete laser. I laser je full opasan. Može biti zaista opasan. Čuli ste zasigurno za priče ljudi koji su bili na partijima pa su imali oštećenje oka zato su pogledali u laser. S laserom se rade operacije. S laserom se može ispiliti lim. Znači, laser je fokusirana svjetlost koja se kreće u jednom smjeru. U istom smjeru. Tako je i sa našom pozornošću. Ako je naša pozornost razletana na 50 stvari, svaka ta stvar u našem sustavu, u našoj podsvijesti, bit će na kratko osvjetljena i bit će aktivirana tek toliko. Znači, kao što mi svakodnevno obavljamo svoje obaveze i imamo pozornost na to kako ćemo otići do posla, kako ćemo skuhati ručak, bla bla bla, ne znam, nahraniti djecu, napraviti domaću zadaću, snimati što god, poslušati video, nebitno. To je pozornost žarulja. I mi tako to funkcioniramo. Zato jer smo naučili. Ako želimo nešto u svom životu promijeniti, mi se moramo potruditi. Mi moramo povući svoju energiju da bi za početak skrenuli svoju pozornost sa 3D-a na naš unutarnji svijet. Zato nam je potrebna energija, volja i želja. Kada jedan put svoju pozornost maknemo sa 3D-a i povućemo u unutarnji svijet, mi joj moramo dati snagu. Odnosno, moramo suziti fokus. Da naša pozornost više nije razletana na sve strane i mlaka, nego ju stišćemo u jednu točku i dajemo joj silovitost. Znači, doslovce se počinjemo umjesto sa 50 tema baviti s jednom. I sa takvim intenzitetom da se ta tema pojavi u našoj trodimenzionalnoj realnosti. To je ono što je Nevol mislio da je pozornost silovita proporcionalno suženosti svog fokusa. Znači, što je fokus uži, pozornost je silovitija. Što je fokus širi, pozornost ima manju moć. Ajmo dalje. Kaže on ovako. Želja koja se ostvaruje uvijek je ona želja na koju je pozornost koncentrirana tako da isključuje sve ostalo. Zato što ideja ima snagu samo proporcionalno stupnju pozornosti koja je na nju usmjerena. Ajmo sad opet dio po dio. Želja koja se ostvaruje uvijek je ona želja na koju je pozornost koncentrirana. To vam je ona priča kada vi odlazite na svoj posao i u jednom trenutku vam se učini da vas vaš šef ne voli. Učini vam se. I malo po malo vama ta ideja da on vas ne voli počinje privlačiti pozornost.
I vi sve više i više i više sužujete svoj fokus dok se u potpunosti ne identificirate sa osobom koju šef ne voli. I to je ideja koja istiskuje sve ostale ideje iz sustava. I to je ono što će se manifestirati. Znači, to na van drugim ljudima uopće ne izgleda možda stvarno, ali u vašem unutarnjem svijetu je toliko stvarno da vi počinjete o tome razmišljati non stop. Počinjete ljudima non stop pričati o tome. Otiđete na kavu s jednim, pričate o tome. Otiđete s klincima u park, pričate o tome. Perite zube i svađate se sa svojim šefom. Sjedite u autu i razmišljate o tome i svađate se sa svojim šefom. Čujete sebe kako prijateljici govorite, evo ga opet, evo ga opet. I sve ostale ideje su istisnute iz fokusa. To će se manifestirati. Tako i sa našim željama. Kada mi uzmemo neku svoju želju i pretvorimo ju u ideju. U ideju. I počnemo polako po toj ideji drvit. I non stop, i non stop, i non stop. To je stiskanje fokusa, to je držanje pozornosti na toj ideji. I ta ideja kreće u realizaciju. E sad je samo pitanje na koji način razmišljate iz ideje. Znači, da li razmišljate iz ideje da to već imate ili razmišljate iz ideje da to nemate. Kako god bilo, ono što vi vjerujete da je za vas istina, to će se manifestirati u vašem svijetu. Ali svaka ideja s kojom se vi počnete baviti svakodnevno, često, intenzivno, to su ideje koje će naći mjesto u trodimenzionalnoj realnosti. To su ideje koje će se manifestirati. Dobro? Koncentrirano promatranje je pozorni stav usmjeren s nekog određenog kraja. Znači, koncentrirano promatranje je pozorni stav usmjeren s nekog određenog kraja. Znači, kada vi razmišljate da vas vaš šef ne voli, vi razmišljate sa kraja gdje vas vaš šef ne voli. Bez obzira što se čini isprepletenim, čini vam se da vi ste došli do tog zaključka gledajući trodimenzionalnu realnost. Ne, vi ste negdje zabavili ideju i počeli drviti po njoj i ona se je pokazala u trodimenzionalnom svijetu. Ali mi uvijek razmišljamo s određenog kraja. Isto tako, kad ono vam se počne činiti ili zabrijete da ste vi šefova miljenica i počnete razmišljati s tog kraja, vi ćete to početi susretati u svojoj realnosti. Znači, o čemu god mi razmišljamo, mi u stvari razmišljamo sa određenog kraja. Pitanje je samo da li taj određeni kraj je ono što mi želimo doživjeti u svojoj realnosti ili ono što ne želimo doživjeti u svojoj realnosti. Ali mi uvijek razmišljamo iz određene slike. Svaka ta slika je neki kraj. I mi se zabavljamo idejom i u umu vidimo slike i počinjemo razmišljati iz tih slika, iz tih ideja. I počinjemo privlačiti, odnosno stvarati, manifestirati još toga u našoj realnosti. Kaže Neval dalje. Prema tome, kad znate što želite, morate ciljano usmjeriti pozornost na osjećaj svoje ispunjene želje. Sve dok taj osjećaj ne ispuni um i ne istisne sve druge ideje i svijesti. To vam je ono pitanje, kad vi kažete ono, ulazim u sliku već neko vrijeme, ali još uvijek kad otvorim oči, kada izađem u stvarni svijet, imam osjećaj da ne vjerujem. Ili imam osjećaj da se to neće dogoditi. Ili imam osjećaj da lažem. Ili imam osjećaj da glumim. To znači da bez obzira što ste vi usmjerili svoju pozornost na osjećaj ostvarene želje, prvo, fokus nije dovoljno jak, znači nije dovoljno sužen da bi ta ideja postala, kako je rekao na početku, znači da bi ta ideja bila silovita, da bi imali silovitu pozornost. Znači, još uvijek imate
fokus dovoljno široko da stignete promatrati i 3D i ovo unutra. A nisam vam pročitala, samo da vam to još pročitam. Znači, prva rečenica u 6. poglavlju je ova. Čovjek duše dvoumne, nepostojan je na svim putevima svojim. To je iz Jakovljeva 1.8, Biblija. Jakovljeva 1.8, pa nađite. Znači, to vam je to. Čovjek duše dvoumne. To je kada još uvijek niste suzili svoj fokus dovoljno usko da bi vaša pozornost postala dovoljno silovita, nego još uvijek držite fokus dovoljno širokim da uspijevate sumnjati. Da još uvijek promatrate 3D, reagirate na 3D, promatrate svoju unutrašnjost, trudite se reagirati iznutra, ali vas baca van, pa osjećate, pa ne osjećate. Evo vidite da tu nije pozornost silovita. Pozornost je razbacana, ona je mlaka, kao i žarulja. Znači, dokle god ne uspijete zaliti svoj sustav sa tolikom količinom pozornosti i fokusa da istisne sve ostale ideje, dotle ćete se klackat i sumnjat, ne? Ajmo dalje. Kaže, moć pozornosti predstavlja mjerilo vaše unutarnje sile. Moć pozornosti predstavlja mjerilo vaše unutarnje sile. Koncentrirano promatranje jedne stvari isključuje ostale i uzrokuje njihovo nestajanje. Velika tajna uspjeha nalazi se u usmjeravanju pozornosti na osjećaj ispunjene želje, ne dopuštajući nikakvo ometanje. Kako ćete osjetiti osjećaj ostvarene želje? Pokušajte s ovim. Znači, Neville je rekao da mi možemo vidjeti samo sadržaje svoje svijesti. Znači, ako mi nismo svjesni da je naša ideja, naša želja već ostvarena, mi ju ne možemo primijetiti u trodimenzionalnoj realnosti. Kvantni fizičari nam tvrde da paralelno postoji beskonačno mnogo realnosti i da svaka realnost je priča za sebe. Svaka realnost nalazi se na određenoj frekvenciji. Sve mogućnosti postoje. Ono što mi očekujemo, ono na kojoj smo mi frekvenciji, to je ono što mi vidimo u našem svijetu. Neville je rekao ovako, kreacija je gotova, sve postoji. Ono što želimo, trebamo samo manifestirati u naš svijet. Ali zapamtite, vi primjećujete samo ono čega ste svjesni. Znači, krenite s rečenicom, ali istinskim pitanjem. Da li si ti svjesna da si ti dobila ono što želiš? Da li si ti svjesna da si dobila ono što želiš? I ponavljajte sa naglaskom, sa trudom tu rečenicu dok vi doista ne osvijestite da se to već dogodilo. Kako ćete znati da ste osvijestili? Desit će se jedan pomak u sustavu i vi ćete odjedanput početi razmišljati iz toga. Odjedanput, nenamjerno, neforsirano. Vaš mozak u jednom trenutku će prihvatiti to pitanje kao istinitim i ponudit će vam sljedeći niz. I to ćete primijetiti. Odjedanput ćete skužiti, wow, nešto se dogodilo. Što ćete skužiti? Vi ćete osvijestiti da se vaša percepcija promijenila. Sve je stvar svijesti. Neville je rekao, svijest je jedino što postoji. I ja fakat već zaista istinski počinjem vjerovati u to. Samo ono čega smo svjesni. Samo ono čega smo svjesni, to živimo. Kad kažete, na primjer, sjetite se nekog događaja iz prošlosti i kažete, ali ja toga tad nisam fakat bila svjesna. Da, tada niste bili svjesni, ali vi ne živite u tada.
Vi živite u sada, a sad ste svjesni. Neville je rekao jednom gledat, odnosno slušatelju, kad mu je rekao slušatelj, tamo biti, kad imamo predavanja, Neville, rekao mu čovjek kao, ali ja sam ulazio u osjećaj stvarne želje. A njemu Neville govori, kako mislite ulazili ste? Pa ime Boga nije ja sam bio. Ime Boga je ja jesam. Znači sad trebate biti, sad trebate biti svjesni. Znači ako se i nešto dešavalo u vašoj prošlosti, a vi toga niste bili svjesni, to je prošlost. Vi ste sad svjesni da onda niste bili svjesni. Jel kužite? Znači stvar je svjesnosti, pozornosti i fokusa. Ajmo dalje. Ideje koje vas potiču na akciju su one koje dominiraju sviješću. Ideje koje vas potiču na akciju su one koje dominiraju sviješću. Kada pogledate sebe, kakve akcije u životu provodite, skužit ćete čega ste svjesni. Koje ideje su vam konstantno u sustavu? Iz kojih ideja razmišljate? Sa kojih krajeva? Pogledajte svoje akcije. Pogledajte svoje akcije. Da li pokušavate natjerati da se nešto dogodi ili imate akcije i svijesti da je ono što želite već vaše. Znači, to mi je full bitno. Ideje koje vas potiču na akciju su one koje dominiraju svješću. One kojih ste svjesni. Ok. Ne prosvjetljujem se čovjeku. Sve ovo izgledati kao fantazija. Iako sav napredak dolazi od onih koji ne zauzimaju prihvaćeno gledište, niti prihvaćaju svijet kakav jest. Znači, ako se bojite što će drugi ljudi misliti o vama, ako se bojite što će drugi ljudi pričati o vama, imate dvije opcije. Imate opciju početi promatrati svijet na neki drugi način, postaviti se neke druge ciljeve i dati sve od sebe da se to manifestirate u svom životu ili se uklopiti u kutiju očekivanja okoline. Želim da pogledate čijih reakcija se bojite. Znači, čijih reakcija? Da li su to ljudi koji su, znači, reakcije ljudi kojih se bojite, da li su ti ljudi uspješni, da li imaju ljubav koju žele, da li imaju zdravlje koje žele, da li imaju novac koje žele, da li imaju prijatelje, hobije, misiju, ciljeve, ispunjenje, sreću. Znači, da li ti ljudi čijih se reakcija bojite, ljudi čijeg mišljenja se bojite, da li ti ljudi žive svoju najbolju verziju sebe, da li su ti ljudi sretni u svom životu? Ako nisu. Znači, ako se uklapate u njihovu kutiju, morate biti svjesni da se morate odreći nekih stvari. Jer da bi vas oni prihvatili, vi se morate odreći onoga što su oni izgubili. Jer inače niste meč. Znači, niste na istoj frekvenciji. Ako ipak odlučite da se vi nećete zadovoljiti sa time što vam se nudi u toj kutiji, jednostavno osvijestite da ste prihvaćeni takvi kakvi jeste. Ali uvijek će biti ljudi koji u ovo ne vjeruju. Ne morate se nikom dokazivati. Jedino ko je bitan ste vi i vaš osjećaj koji vi imate unutar sebe. Ljudi vas mogu gledati ko budalu, ko luđaka, ko čudaka, ali ako se vi unutar sebe osjećate spokojnima, mirnima, moćnima, zadovoljnima, uravnoteženima, i takvi su vam rezultati u životu, nemate se čega bojati. Vi možete nekom iz te kutije izgledati super posložen, ali ako se vi unutar sebe osjećate totalno razbacani, šta onda? Jel kužite, prestanite promatrati druge ljude i prilagođavati se njihovim kutijama.
Jer na kraju krajeva i Neval je rekao, neprosvjetljenom će čovjeku sve ovo izgledati kao fantazija i nećete ih uvjeriti u drugačije. To nije ni vaš zadatak. Bitno je da uvjerite sebe i da svojim primjerom, dokažete njima da ovakve stvari ipak postoje i funkcioniraju. A oni će sa tim vašim dokazom opet napraviti ono što oni imaju kapacitet za napraviti. Ne? Kao što je već rečeno, kaže Neval, ako možete zamisliti ono što želite i ako su oblici vaše misli životopisne kao i oblici u prirodi, vi postajete snagom moći vlastite imaginacije gospodar svoje sudbine. Tu nemam što puno reći, zar ne? Znači, ako vi možete zamisliti ono što želite, znači kako izgleda u trodimenzionalnoj realnosti, ako vi možete zamisliti taj auto, taj odnos, te riječi u tom odnosu, te zagrljaje u tom odnosu, to radno mjesto, stol, što god, znači kako to izgleda u trodimenzionalnoj realnosti. I ako vi možete u svojem sustavu osjetiti da to već postoji, osvijestiti da vi već jeste ti koji su to dobili, vi postajete gospodar svoje vlastite sudbine. Zapamtite to. I izvlačite se iz kutije prosječnog života prosječnog čovjeka. Kad odlučite ovladati kretnjama pozornosti, što morate učiniti ako želite uspješno promijeniti tijek promatranih događaja, tada shvaćate koliko malo kontrole imate nad svojom imaginacijom i koliko njome dominiraju osjetilni utisci i lutanja na plimama zaludnih raspoloženja. Znači, Neville nam govori da moramo vježbati svoju pozornost. Jer naša pozornost je baš poput svega drugog neizvježbana, neutrenirana. Znači, naš cilj je svjesno i namjerno znati vladati svojom pozornošću. Jer ako nama bilo što što dolazi iz trodimenzionalnog svijeta može odnijeti našu pozornost, nećemo nikad manifestirati ono što želimo. Jer nećemo imati dovoljno silovitu pozornost koja ima dovoljno uzak fokus da donese ono što mi želimo u 3D realnost. Znači, trenirajte svoju pozornost. Red, rad, disciplina. Neval je dao i vježbu. Pročitat ću vam ju. Kaže ovako. Kako biste lakše savladali kontrolu nad svojom pozornošću, prakticirajte ovu vježbu. Iz noći u noć, neposredno prije nego što utonete u san, nastojte zadržati pozornost na dnevnim aktivnostima obrnutim redoslijedom. Usredotočite svoju pozornost na posljednje što ste učinili, odnosno na ulazak u krevet, a zatim je premještajte na događaje unatrag sve dok ne dođete do prvog događaja u danu, ustajanja iz kreveta. Ovo nije laka vježba, znači Neval piše, ovo nije laka vježba, ali kao što određene vježbe uvelike pomažu u razvoju specifičnih mišića, tako će i ova vježba u znatnoj mjeri pomoći u razvoju mišića, pod navodnicima, vaše pozornosti. Znači, krećete svaku večer, krećete držati pozornost na zadnjem događaju, znači na ulasku u krevet, i trudite se svoju pozornost voziti od jednog događaja do drugog događaja, skroz ujutro do dizanja iz kreveta. Ja sam tu vježbu radila neko vrijeme i moram priznati da je zaista teško. Jer pozornost nakon drugog, trećeg događaja počne lutati. I stvarno treba strpljenja i volje i snage i predanosti se ponovno vratiti. S tim da u jednom videu bio rekao Neval da kad vam odluta pozornost, ponovno se vratite na ulazak u krevet. Znači, uvijek krenete iz početka dok ne uspijete, znači, cijeli niz događaja provesti u jednom neprekinutom nizu, znači zadržati pozornost na svim događajima do ustajanja iz kreveta. Ne? Vaša pozornost mora biti razvijena, kontrolirana i koncentrirana kako biste uspješno promijenili svoj koncept sebe, a time i svoju budućnost. Imaginacija je sposobna učiniti sve, ali samo sukladno unutarnjem smjeru vaše pozornosti.
Ako ustrajete iz noći u noć, prije ili kasnije, probudit ćete u sebi centar moći i osvijestiti, slušajte, osvijestiti svoje veće jastvo, stvarnog sebe. Znači, nije da vi stvarni ne postojite, već sad, nego ga samo niste svjesni. Dobro? Znači, cilj nam je osvijestiti našu pozornost, našu ustrajnost, veći koncept sebe, našu unutarnju moć, naše uspjehe, naše želje. Znači, dovest u svijest ono što želimo vidjeti. Jer ono čega nismo svjesni, to ne možemo doživjeti. Ne? Pozornost se razvija ponavljanjem vježbe ili navike. Navikom akcija postaje lakša, te s vremenom stvara vještinu ili moć koja se zatim može upotrijebiti za višu namjenu. Kada postignete kontrolu nad unutarnjim smjerom svoje pozornosti, više nećete stajati u plitkoj vodi, već ćete uploviti u dubinu života. Hodat ćete u pretpostavci ispunjene želje kao po temelju koji je čvršći čak i od zemlje. Evo ga, rekla sam vam, pola sata skoro. Dobro, to je ono što sam vam danas htjela prenijeti. Poslušajte par puta ovaj video da čujete detaljnije, da uspijete zadržati pozornost na onom što pričam. Vidjet ćete kako će vam bježati pozornost tijekom videa jer je duži. I trenirajte svoju pozornost. Ok? Uživajte u danu, ljubim vas sve i vidimo se ubrzo. Ćao!